U novu školsku godinu na području Bijeljine trebalo bi da bude upisano oko 1000 učenika raspoređenih u oko 42 odjeljenja u 6 srednjih škola, što je povećanje u odnosu na novu školsku godinu, pokazuju trenutni podaci. O usklađivanju upisne politike sa potrebama tržišta rada razgovarali su nadležni u Bijeljini s ciljem sagledavanja stanja na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, ali i upisnoj politici srednjih škola. Za sljedeću školsku godinu negdje je broj oko 1000 učenika za upis u prve razrede, znači 21. 22. školska godina. Ja vjerujem da i zaključci koji su danas doneseni, koji će biti upućeni prije svega aktivu direktora regije Bijeljina, će biti prosljeđeni ministarstvu i prosvete i kulture i da će od strane ministarstva biti uvaženi. Nadležni u srednjim školama smatraju da je potrebno uskladiti ove politike, ali da se mora voditi računa o balansu prilikom odabira zanimanja. To mora biti izbalansirano spram potrebe da se obrazuje određen broj kadrova za nastavak daljeg školovanja, ali također da se obrazuju i učenici za praktična zanimanja koja su neophodna u ovom tržištu rada i upravo to je jedna od suštinskih tema ovdje da vidimo koja su to zanimanja neophodna za naredni period. Danas smo konstatovali da i to je izrazilo dalo značajan optimizam u ovom sastanku činjenicu da imamo 958 učenika koji će završiti 9. razrede, što je negdje za 80, gotovo 90 više nego prošle godine i to je nešto čime se rijetko koja sredina trenutno u Republici Srpskoj realno može pohvaliti. Udruženju preduzetnik smatraju da ovi sastanci daju određene rezultate, posebno kada je riječ o deficitarnim zanimanjima. Mi smo danas ovdje, kad smo razgovarali na tu temu, direktorima srednjih škola ponudili, dakle, odnosno podsjetili i ponudili spremnost našeg članstva, dakle, u pogledu obavljanja učeničke prakse u zanatsko-preduzetničkim radnjama na području grada Bijeljina za sva zanimanja za koja postoji zanatsko-preduzetničke radnje na području našeg grada, što je smatramo veoma bitno, obzirom da su pojedini direktori istakli upravo problem obavljanja učeničke prakse. S obzirom da je Bijeljina veliko gradilište sa zanimanja iz oblasti građevine, i dalje su deficitarne na području grada. Također, elektro- i vodoinstalateri, mesari i serviseri bijele tehnike traženi su na tržištu rada. Srednja stručna škola u Janju upisat će pola odjeljenja slastičara, što je upravo rezultat ovih sastanaka, poručuju iz Udruženja preduzetnik.